Kod uređenja doma jedan od zlatnih savjeta je da velike komade namještaja birate u neutralnim bojama, a onda detaljima svako toliko mijenjate izgled doma. Međutim, ako ste ljubitelj jedne boje, zašto ne biste upravo u nju obojili sve, bez straha da će vam dosaditi? S druge strane, ako je ostatak neutralan, naglašeni komad u boji može biti primjerice sjedeća garnitura. Zelena je boja ove godine u trendu, a opet, to je nekako najprirodnija boja. Sjedeća garnitura u toj boji bez problema će se ukomponirati u dnevni boravak drvenog dekora. Dapače, tako će činiti jedan zaokruženi drveni sklad. Naravno, bez problema je možete kombinirati s takozvanim nebojama i monotonom interijeru tako dati živosti. A sada je vrijeme za jedan romantični cvjetni interijer. Nježna ružičasta garnitura savršeno se uklopila u njega, a dobro se slaže i s drvenim stolom. Nijansa je dovoljno nježna da se ne ističe previše, a opet daje interijeru osjećaj nježnosti. A sada nešto sasvim suprotno. Bojama i uređenjem ovaj interijer pršti energijom. Tirkizna plava sjedeće garniture ima poveznicu s istom nijansom na ormarićima i komodi, tako da, neovisno o količini boja, interijer djeluje zaokruženo. Dapače, ovako uređena dnevna soba djeluje mladenački. A da u njoj niste ograničeni samo jednom bojom sjedeće garniture pokazuje i sljedeći primjer. U ovakav dnevni boravak možete staviti narančastu garnituru i onda zaključiti da je prva ideja za uređivanje zapravo bila umjerena, a da je upravo ovakva ideja oličenje energije koju želite oko sebe. U svakom slučaju, živahni ormarići su upravo ti koji vam omogućuju da garnituru birate u svim bojama koji se na njima nalaze. A što se tiče brze promjene interijera, nisu svi pobornici toga da svako toliko preuređuju. A opet, kad ste dom uredili po svojem ukusu, želite da duže vremena ostane takav. Lesnina, kreirajmo dom zajedno.